Dobar dan, dragi učenici. Dobrodošli u video lekciju iz hrvatskoga jezika. Ova je lekcija namijenjena učenicima trećega razreda srednje škole. Unutar teme, ponovno zajedno ali opet na početku, nastojat ćemo odgovoriti na pitanje. Znamo li raspravljati? Tijekom današnje lekcije čitat ćete raspravljački tekst o medijima i znanstveno popularni te znanstvene tekstove o čitanju. Prosuđivat ćete utjecaj znanstvenoga teksta na oblikovanje osobnoga stava u čitanju, pisat ćete raspravljački tekst o čitanju te primjenjivati jezična i strukturna obilježja raspravljačkoga teksta. Za praćenje video lekcije pripremite bilježnicu, olovku i mobitel, računalo ili tablet s pristupom internetu. Video zapis možete zaustaviti u bilo kojem trenutku da biste ponovno pročitali tekst ili riješili zadatak, a zatim ga možete ponovo pokrenuti. Promotrite prikaze na slikopisu. Izdvojite što je zajedničko fotografiji i tekstu Richarda Watsona. Zapišite u bilježnicu nekoliko asocijacija koje će ukazivati na njihovu povezanost. Neka jedna asocijacija bude zapisana jednom riječju. Pretpostavljam da su neke od vaših asocijacija bile sljedeće: neobično, nepoznato, daleko, čudno, nedokučivo. Tekst je naslovljen "Zapisi iz budućnosti, povijest sljedećih 50 godina". Vrlo neobično, zar ne? Prije nego li pročitamo tekst, promislite o naslovu knjige. Je li jasno oblikovan? Zbunjuje li vas što u naslovu? Što očekujete od teksta kojem je naslov "Zapisi iz budućnosti, povijest sljedećih 50 godina"? Objasnite svojim riječima i zapišite u bilježnicu. Zapise iz budućnosti povijest sljedećih 50 godina Richarda Watsona sastoji se od 12 različitih poglavlja. Donosimo ulomak iz četvrtoga poglavlja koji je naslovljen "Mediji i zabava, neka bude po vašem". Jedan od ulomaka nosi naslov "5 trendova koji će promijeniti medije". Prvi od njih – premještanje. Korisnici će medije prilagođavati svojim potrebama. Na primjer, video na zahtjev ili mobilni video promijenit će način na koji smo do sad gledali televiziju. Slično kao što će i podcasting promijeniti način na koji slušamo radio. I jedno i drugo ljudima daje kontrolu nad programima. U budućnosti ćemo gledati, slušati i čitati što želimo, kada to želimo i na uređaju na kojem želimo, dok će sadržaj biti dizajniran, uređen i prilagođen za točno određene lokacije i situacije. Molim vas, zaustavite video i pročitajte tekst ponovo. Jesu li vam značenja svi u riječi poznata? Zapišite riječi u čije značenje niste sigurni. Pokušajte to značenje razjasniti na temelju konteksta, a zatim pomoću mrežnog rječnika, mrežnog hrvatskog školskog rječnika, na primjer. Ukoliko vam se ovaj ulomak svidio i želite pročitati knjigu u cijelosti, možete je posuditi u nekoj od knjižnica. Vjerujem da su vaša očekivanja o čemu će biti riječi u tekstu podudarna barem u manjoj mjeri s tekstom koji ste pročitali. O čemu govori tekst? Koja je njegova glavna ideja? Koje su ključne teze postavljene u tekstu? S kojim se tezama ili idejama iz teksta možete složiti, a s kojima se ne možete složiti? Zašto? Ako je potrebno, video možete zaustaviti, vratiti se na tekst i pročitati ga ponovo. Obratite pozornost na zadnju rečenicu. Ona glasi: "U
budućnosti ćemo gledati, slušati i čitati što želimo, kada to želimo i na uređaju na kojem želimo. Izdvojit ćemo čitanje. Što vi mislite o čitanju? Čitate li? Što čitate? Kako je vaše čitateljsko iskustvo? Kako budućnost predviđate čitanju? Autor ne govori samo o budućnosti čitanja, već i o slušanju te gledanju. Što mislite? S kojom je namjerom autor napisao tekst? Odgovore zapišite u bilježnicu. Pomnim čitanjem ulomka i promišljanjem o ideji i tezama koje autor postavlja u tekstu, možemo pretpostaviti da je namjera autora potaknuti raspravu o promjenama koja ne samo da će obilježiti budućnost, već su dio naše svakodnevice, kao što su, na primjer, nedostatak vremena, promjena načina zabave, korištenja medija, promjene u čitanju. U prethodnoj video lekciji vaše aktivnosti bile su usmjerene na slušanje raspravljačkog teksta te uočavanje strukturnih obilježja raspravljačkih tekstova. Današnja središnja aktivnost bit će usmjerena na pisanje raspravljačkog teksta upravo potaknuta prethodnim promišljanjima o čitanju. Od vas se očekuje da napišete raspravljački tekst kojem je naslov budućnost čitanja. Poštujete strukturu raspravljačkog teksta. Tekst neka broji 250 do 300 riječi i neka bude u skladu s normama hrvatskog standardnog jezika. Kako riješiti ovaj zadatak? Kako biste uspješno riješili postavljeni zadatak, a i sve buduće slične zadatke, današnja središnja aktivnost bit će vođeno pisanje raspravljačkog teksta tijekom koje ćete razvijati strategije pisanja kao što su planiranje pisanja, analiza i razrada ideje, argumentacija, organizacija i grupiranje ideja i priprema plana teksta, pisanje prve inačice teksta, predviđanje kritike mogućih pitanja čitatelja, ispravljanje napisanog te provjera konačne verzije teksta. Pa krenimo. Za početak ponovimo koji su to sastavni dijelovi raspravljačkog teksta. Tijekom prošle video lekcije uočili ste da struktura raspravljačkog teksta obuhvaća uvod, potom izricanje teze i navođenje argumenata, izricanje antiteze i navođenje protuargumenata, te izvođenje zaključka. Imajte na umu ovu strukturu. Prije nego li započnete s pisanjem raspravljačkog teksta, potrebno je planirati pisanje. Odrediti temu, glavne ideje, istražiti temu, detaljno ako je potrebno, te utvrditi strukturne elemente teksta. U našem primjeru, tema teksta koji ćete pisati jest budućnost čitanja. Glavne ideje ćete odrediti odgovorite li na sljedeća pitanja. Čita li se uopće, tko čita, na koji način, kada, gdje, kako. Kako će izgledati čitanje u budućnosti? Ne zaboravite promisliti o strukturnim elementima raspravljačkog teksta. Ponovimo još jednom. Uvod, teza i argumenti, antiteza i argumenti i zaključak strukturni su elementi raspravljačkog teksta. Znate li dovoljno o zadanoj temi? Trebate li se dodatno informirati? Jesu li dovoljni samo vaši sadašnji stavovi za kvalitetan odabir argumenata? Na koji ćete način prikupiti dodatne informacije o zadanoj temi? Promislite. Odgovore zapišite u bilježnicu i ukratko ih obrazložite. Vjerujem da se svi slažemo s konstatacijom da je potrebno bilo koju temu o kojoj pišemo, pomno istražiti. Nudim vam pomoć. Sadržaj možete istražiti na sljedećim poveznicama. Prva nam donosi 20 razloga zašto treba čitati. Druga otkriva
Koja je korist ako čitamo 30 minuta dnevno? Sljedeće dvije odnose se na navike učenika srednjih škola. Prva donosi navike učenika u čitanju srednjih škola iz Siska, a sljedeća o čitanju lektire općenito. Posljedna poveznica prikazuje rezultate istraživanja koji su se bavili pitanjem zašto se u Hrvatskoj malo čita i malo kupuju knjige. Podatke do kojih dođete tijekom istraživanja teme potrebno je analizirati, sistematizirati, kako biste uz pomoć njih razradili glavnu ideju, izdvojili teze te zauzeli poziciju, odnosno dobro argumentirali. Za dobro argumentiranje potrebno je prikupljanje informacija koje podržavaju poziciju, odnosno odabranu tezu. Pomnim istraživanjem zadane teme saznajemo neke nove informacije koje nerijetko utječu i na oblikovanje, odnosno promjenu našeg stava o polaznoj temi. Je li se vaš stav o tome tko i na koji način čita promijenio? Što je utjecalo na oblikovanje vašeg sadašnjeg stava? Procijenite utjecaj teksta na svoj stav o čitanju stavljanjem oznake u tvrdnju koju smatrate istinitom. Pretpostavljam da nakon istraživanja o čitanju više ćete čitati i da se s time u potpunosti slažete. Na isti način označite tablicu u cijelosti. Nakon što ste prikupili informacije o zadanoj temi, izdvojili glavne ideje, teze i podatke kojima ćete potkrijepiti ih, možete krenuti s pisanjem prve inačice teksta. Ako ste pažljivo pratili prošlu video lekciju, tada ste uočili da je pri oblikovanju raspravljačkog teksta uz izdvajanje teza potrebno izdvojiti i antitezu, te argumente njoj u prilog. Promislite, dakle, i o antitezi. Tek sada smo zapravo spremni za pisanje prve inačice teksta. Napišite nekoliko uvodnih, općenitih rečenica o zadanoj temi. Izdvojite dvije teze i jednu antitezu vezanu uz temu. Izdvojite 3 do 5 argumenata kojima ćete potkrijepiti teze i antitezu. Izvedite zaključak. U raspravljanju se zaključak izvodi prihvaćanjem ili odbacivanjem teze, to jest pronalaženjem najboljeg rješenja na temelju proučenih i obrađenih dokaza iz prethodnih etapa. Važan je proces po etapama. Postavljanje teze, dokazivanje teze, odnosno rješavanje problema i na kraju prihvaćanje ili odbacivanje teze, odnosno pronalaženje samoga rješenja. Ove etape su nam neizmjerno bitne pri pisanju prve inačice teksta. Ovako oblikovan tekst nije konačan. Nakon što ste oblikovali prvu inačicu teksta, potrebno je provjeriti napisano. Provjerite sadržajnu cjelovitost i jezičnu točnost teksta. Provjerite jeste li napisali uvod, izdvojili dvije teze i antitezu. Jeste li izdvojili 5 argumenata kojima potkrepljujete navedeno? Izveli ste zaključak. Jezičnu točnost možete provjeriti pomoću mrežnog rječnika i pravopisa. U provjeri napisanog mogu vam pomoći i suučenici iz razreda. Prema osobnom izboru odaberite jedan od ponuđenih načina provjere. U provjeri točnosti napisanoga u iznimnim je slučajevima potrebno potražiti pomoć stručne osobe, lektora. Nakon što ste samostalno uočili pogreške ili vam je na njih ukazao suučenik, suučenica iz razreda, ispravite ih. Ispravili ste sve sadržajne i jezične netočnosti. Oblikujte čistopis. Još jednom pročitajte tekst koji ste napisali u svrhu provjere točnosti napisanog. Čestitam!
Sada imate napisanu konačnu inačicu teksta. Tijekom današnje video lekcije pisali ste raspravljački tekst. Na samome početku planirali ste pisanje. Odredili temu i glavne ideje. Utvrdili strukturne elemente teksta. Analizirali i razradili ideje. Istraživali temu. Prikupljali informacije koje podržavaju teze. Pisali ste prvu inačicu teksta, uočavali i ispravljali pogreške, te na kraju napisali konačnu inačicu teksta. Pozivam vas da preuzmete ulogu nastavnika. Pomoću analitičke rubrike vrednujte rad suučenika iz razreda. Kako biste samostalno provjerili svoj napredak nakon današnje video lekcije, pokušajte riješiti sljedeći zadatak. Odaberite jedan od ponuđenih. Izradite kartice koje će prikazivati strukturu raspravljačkog teksta. Napišite uputu kako napisati raspravljački tekst ili napišite raspravljački tekst na temu. Reklame? Da ili ne? Vjerujem da ćete biti uspješni, ne samo u rješavanju ovih zadataka, već i u pisanju raspravljačkog teksta na bilo koju temu. Želim vam mnogo uspjeha u pisanju. Srdačno vas pozdravljam!